Juniori Rijeke i Orijenta odigrali su prijateljsku utakmicu. Prvi puta na novoj travi igrališta Robert Komen. Osim trave uređene su i slačionice. Naime, ovo igralište je izrađeno 1975. godine. Tada, naravno, nosilo je ime ovoga dijela grada pod Murvice. Obnovljeno je 2013. godine. Tada je dobilo naziv po Robertu Komenu, dugogodišnjem djelatniku Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Novom investicijom ispunjeni su svi preduvjeti za odigravanje utakmica treće Hrvatske nogometne lige i svih mlađih uzrasnih kategorija. Ukoliko bude potrebe, odnosno zahtjeva klubova da prelaze u viši rang, odnosno njihovih rezultata, potrudit ćemo se čak dignuti kategoriju više i za drugu Hrvatsku nogometnu ligu. Osim igrača, bolje uvjete dobili su i gledatelji. Montirano je 300 novih stolica, a svi ti radovi još jednom potvrđuju kako je Primorsko-Goranska vodeća županija u Hrvatskoj po izdvajanjima za sport. Ovaj projekt smo krstili tada istina u predizborno vrijeme, pa se možda i nije vjerovalo da ćemo ga realizirati. I to jamči kvalitetni uvjete treniranja omladinskim pogodnjima svih naših klubova. Ukupno je u zamjenu umjetnog travnjaka i uređenja igrališta uloženo gotovo 2,5 milijuna kuna, a sve su financirali grad i županija. 3 milijuna za tri igrališta, tako je to nekako bilo dogovoreno i to će biti, a možda bude i više kako stvari stoje treba. Nakon Roberta Komena trebalo bi se urediti tako i omladinsko igralište te travnjak na kampusu.